mi ćemo se sada zabaviti dalje sa našom Katinom. Već smo vam rekli ponešto o bogatoj tradiciji i povijesti Novigrada, a bogata i dugačka tradicija ovdje i samog nogometa. Nogometni klub Noški iz Novigrada sljedeće godine slavi 100 godina postojanja. A mi se ovdje nalazimo ispred kafića Noškić, koji se zove tako umanjeno od Noška. Sa mnom je voditelj kafića Dražen Jendriš. Dobro jutro, Dražene. Dobro jutro svim gledateljima. Evo, našli smo se baš na dan utakmice Hrvatska-Japan, velika stvar za našu reprezentaciju, a isto tako i za Novigrad, samim time što je Joško Gvardiol, naš reprezentativac rodom, odavde. Kako se ovdje prate utakmice, je li veliko slavlje bude svaki put? Pa je, naravno, prati se sve utakmice, podržavamo Repku, a posebno Joška Gvardiola, gdje se svaki njegov potez gleda pod povećalom i dajemo mu maksimalnu podršku njemu i reprezentaciji. Što ovdje ljudi pričaju o Jošku, jer to stvarno tako skroman i drag dečko kako nam se svima čini preko naših malih ekrana? Pa naravno, velika podrška Jošku, svi ga obožavaju, vole ga, ponosimo se, kažem, svaki njegov potez ovdje pod povećalom i jednostavno obožavaju ga svi u Novigradu. Evo, to je i opravdao sa svojom igrom, samo 20 godina, tako dobar, kvalitetan igrač. Osim Joška, naravno, tu je velika ljubav prema nogometu već dugo, dugo godina. Vi ste i sam kafić sad malo bolje uredili da bi se te utakmice mogle što bolje pratiti. Pa je, evo, mislim, kafe bar Noškić je u službi nogometnog kluba. Evo, sljedeće godine se slavi 100 godina Noška, pa smo malo to sve preuredili da se može to sve puno kvalitetnije i ljepše obilježiti. Ovdje se prati nogomet i nogomet ima u Novigradu stvarno 100-godišnju tradiciju, tako da evo, i mi smo se potrudili da se sve to puno bolje obilježi. Evo, 100 godina kluba nije mala stvar, tek rijetki u Hrvatskoj se mogu s tim pohvaliti. Što ćete sljedeće godine prirediti da to obilježite? Pa evo, u pregovorima smo sa možda čak i reprezentacija ili neki klub, u svakom slučaju radimo na tome da se obilježi tih 100 godina. Stvarno 100 godina nije malo, uopće nije bitno u kojoj se ligi igra, ali imati klub koji funkcionira već 100 godina je jako velika stvar i odavde je poteklo dosta nogometaša i koji su igrali i za Zadar i tako dalje, i sadašnji trener NK Noška, tako da evo, mi se trudimo da se sve to obilježi sljedeće godine onako kako i priliči 100-godišnjaku. Ima li Noška i dobru budućnost, svjetlu pred sobom, ima li djece koja, osim što igraju ovako po kantunima, po mjestu, da igraju i na samom travnjaku? Pa dobro, ima, naravno sve manje, to je sad kao što je u cijeloj Hrvatskoj, mala mjesta, malo onako kopne, ali uvijek ima i evo, održava se klub da bi mogli ti mladi koji sada stasaju imati svoj klub i negdje odakle će poteknuti. Evo, hvala vam puno na ovom javljanju. Možda još samo poziv gledateljima i ovdje iz Novigrada da dođu danas gledati u Noškić utakmicu. Naravno, poziv svima koji su ovdje i koji žele podržati našu reprezentaciju i naravno Joška Gvardiola. U 16 sati se vidimo i pobjedit ćemo Japan, naravno. Hvala puno na ovom javljanju. Hvala i vama. Evo, pobjedit ćemo Japan, ako tako kaže moj sugovornik, onda mi vjerujemo da će tako i biti. Vidimo se uskoro. Mi ćemo prije Japana, moramo nešto malo i zameziti.